napustio nas je glazbenik Aleksandar Sanja Ilić. Rade Šerbeđija premijerno predstavlja spot Govorila je tako tiho, tiho, tiho. Sara Renar objavila album Šuti i pjevaj. Pionire domaće pop-rock glazbe znamo, a tko su bile prvakinje? Na današnji dan napustila nas je Zdenka Vučković. Ulogu prve domaće rock dive Josipa Lisac potvrdila prvom ženskom rock pločom. Cijenjeni izvođači skladatelj Aleksandar Sanja Ilić napustio nas je ovoga vikenda nakon borbe s posljedicama koronavirusa. Rođen 27. ožujka 1951. godine, po struci je bio arhitekt, a već kao mladić pokazao je interes za glazbu, te nastupao s grupama Vragolani i San. Grupu Balkanika osnovao je 1998. godine, a kroz karijeru objavio je nekoliko albuma, uključujući i prošlogodišnji Stand Up, koji je nedavno objavljen i na vinilu. Ja sam uvijek sa Balkanikom svaki album radio pomalo, pomalo drukčiji, ali onaj etno je osnova svega. Ovaj album je malo približen roku, a etno je implementiran u skoro svaku pesmu. Tako da, u svakom slučaju nešto novo. Uz grupu Balkanika nastupao je u regiji i u svijetu. S pjesmom Nova deca predstavili su Srbiju na Eurosongu 2018. te ušli u finale natjecanja u Lisabonu. A Ilićeva pjesma Halo Halo u izvedbi grupe Aska predstavila je tadašnju Jugoslaviju na Eurosongu 1982. godine. Ilić autorski potpisuje pjesmu Princeza koju su Slađana Milošević i Dado Topić izveli na Jugoviziji 1984. godine. Drago mi je pre svega što sam i sa Balkanikom otišao na Eurosong. Ja sam na Eurosongu bio mnogo puta, jednom i sa Askama kao kompozitor, mnogo puta kao muzički urednik televizije Beograd. I nekako mi se činilo da je sazrelo vrijeme da se Balkanika pojavi tamo. I znate kako, ulazak u finale koji smo mi ostvarili je vrlo velika priča, jer ako ne pobedite, onda je važno ući u finale. Tijekom karijere je kao skladatelj radio s Gabi Novak, Radojkom Šverkom, Zdravkom Čolićem, Nedom Ukraden, Terezom Kesovijom, Biserom Veletanlić, Zlatkom Pejakovićem, Jasnom Zlokić, Doris Dragović i drugima, a iza sebe je ostavio bogat glazbeni katalog autorskih pjesama. Jedna ili tri spavam u fotelji koja se rasklapa i škripi stranac u svome tijelu. Moram se rastegnuti, previše smo popili, barem ja. Zadnja dva tjedna ili tri digli smo ruke od svega, mi suprotnim smjerom se krećemo. A za ovako dugi dan nemamo upute ni plan, brojim do sto. Nešto se dogodilo, sve se prepolovilo i palo usred nas, a ja ne pitam što. Govorila je
tako tiho, tiho, tiho. Ništa nisam zapamtio. Govorila je tako tiho, tiho, tiho. Ništa nisam zapamtio. A nešto se dogodilo. Ili tri, digli smo ruke od svega, mi suprotnim smjerom se krećemo. A za ovako dugi dan nemamo upute ni plan, broj do sto. Nešto se dogodilo, sve se prepolovilo i palo usred nas, a ja ne pitam što. Govorila je tako ništa nisam zapamtio. Govorila je tako tiho, tiho, tiho. Ništa nisam zapamtio. A nešto se dogodilo. Kažu nije to za mene, čekaj da te neko spasi. Singlom Šuti i pjevaj najavila ga je točno prije godinu dana na Dan žena i svoj rođendan. Pjesmom je poslala jasnu poruku o stigmatizaciji suvremene žene, posebno u medijima, koju je godinu kasnije nadogradila objavom istoimenog novog albuma. Album je prožet zapravo motivima ženske emancipacije i nekih problema koji se nažalost tiču žena dan danas. Ne bavim se samo tim albumu. Mislim da neka tri motiva koje se vežu onda nekako uz to su ljubav, religija i novac u tom smislu, doslovno, ali nije trap album. Mada ima veliki, veliki, veliki upliv elektronske glazbe ovaj puta i mislim da sam na ovom albumu možda tekstualno, lirički najeksplicitnije u tom smislu, da. Osim prvog najavnog singla, teme i misli koje zaokupljaju, ali i glazbenu elektiku koja će pratiti album, Sara Renar dala je naslutiti singlovima Kapital te Medea. Ljubav je jača od razuma, osveta je jača od ljubavi. Radim pjesmu za pjesmom i onda uvijek malo stanem i gledam zapravo naknadno šta njih povezuje. Mislim, ne radim programatski aktivističku muziku u tom smislu, međutim, nekako koda su neke teme naprosto morale izaći, jer sam žena koja se bavi javno eksponiranom djelatnošću i u jednom trenutku, ne znam, imaš preko 30 godina i stvarno više ne možeš šutiti o nekim stvarima. Sarino progovaranje o dinamici društvenih i ekonomskih odnosa simbolički je prikazano i naslovnicom albuma sa dva priljubljena uha. Svaki psihoanalitičar bi rekao, čuj, to što ti vidiš na naslovnici je tvoj problem, jel? Ali da, da, nije. Simbolika na naslovnici je neslučajna i namjerna
I jako mi je drago, i tu moram spomenuti svoju prijateljicu, glumicu Klaru Mući, koja je dala drugo uho za naslovnicu, i izvrsnu fotografkinju Marinu Zelac, koja je za svaku skladbu na albumu smo napravile odgovarajuću fotografiju. Tako da nekako mi se čini da je i vizualno i glazbeno ono jedna zaokružena cjelina. Glazbu i tekstove svih pjesama potpisuje Sara, a konačnu produkciju albuma Tonota, odnosno Ivona Eterović. Iako su u stvaranju albuma važnu ulogu imali brojni Sarini muški kolege, glavne su ipak podijeljene ženama. Gledam ono unazad, ne znam, 2-3 godine, puno mojih suradnji su što sa ženskim pjesnikinjama, sa ženskim producenticama ili DJ-evima, i mislim da pogotovo sad će biti 10 godina da se ja zapravo bavim ovim poslom, mislim da se unazad 10 godina stvarno osjeti taj pomak. Da se osjeti da nema više, odnosno ima manje tih zanimanja koje su ili djelatnosti koje su kao rezervirane za muškarce, i mislim da je to sjajno. I mislim da je sjajno da upravo projekti ovakvog tipa, da nekad djevojčica koja će slušati album će vidjeti da je producentica bila žena ili da je skladateljica bila žena. Možda male promjene, ali ipak bitne. Ako vidim neki pomak unazad 10 godina, to znači da se možemo u idućih samo nadati na bolje. Da zadržim taj optimizam. Album Šuti i pjevaj objavljen je na svim streaming servisima, a 2. travnja bit će objavljen i na CD-u. Ko jutra što dolaze zorom, ko rosa što na svijetu sja. Iako su u pop rock glazbi, posebno u prvim dekadama razvoja popularne glazbene scene, posvuda dominirali muškarci, žene su ipak bile tu. Na našim prostorima prvi električari počeli su se osnivati od 1961. do 1965. godine, a među njima bilo je i električarki. Prve među njima bile su Šigele, djevojačko-vokalni instrumentalni sastav osnovan 1964. godine u Zagrebu, a koji su činile školske prijateljice Jagoda Martinčević, Nela Dupelj Gruden, Ruža Rujić, Zlata Sučić i Gordanka Šestić Gregorin. Šigele, nažalost, nisu ostavile nikakav tonski zapis, kao ni mnogi muški električarski sastavi iz tog doba. No Siniša Škarica u knjizi Kad je rok bio mlad sjeća se njihovih vrlo dobrih izvedbi Beatlesa, dok Plavi vjesnik iz svibnja 1966. bilježi najavu gostovanja u Beču. Bye, bye, godine, bye, bye, vremena. Šigele su vrlo brzo dobile konkurenciju u zagrebačkim Lutkama, četveročlanom ženskom sastavu koji je žario i palio sredinom 60. godina, a u Beću su zasvirale i sa svjetski popularnim Bee Geesima. Cure su se ponovno okupile 90. te počele svirati svoje stare hitove, a svoju prvu i jedinu ploču objavile su tek 2005. godine. Priča o glazbenim prvakinjama ne bi bila potpuna bez cura iz opatijskog benda Kakadu Luk, osnovanog 1983. godine. Zahvaljujući debi albumu Tko mari za čari, objavljenom 1987. službeno su u povijest ušle kao prvi ženski sastav koji je na našim prostorima snimio dugo svirajuću ploču. Na albumu su bile i 3 njihove najpoznatije pjesme, Sama, Kao pjesma i Tako lako, koje se i danas rado slušaju. Prije točno godinu dana napustila nas je Zdenka Vučković, jedna od najznačajnijih pjevačkih diva 60. i 70. godina prošlog stoljeća. Publiku je osvojila od malih nogu hitovima kao što je Moja mala djevojčica, koju je kao srednjoškolka otpjevala s legendarnim Ivom Robićem. Bila je prva tinejdžerska pop zvijezda i visokotiražna zvijezda tadašnjeg Jugotona s impresivnim nakladama koje su prelazile 50.000 primjeraka. Tata, kupi mi auto, bicikl i romobil. Večeras nakon emisije News pogledajte specijal posvećen vječnoj djevojčici, Zdenki Vučković. Tata, kupi
kolača. To nisi ti, ja te ne prepoznam. 60-ih godina prošlog stoljeća svoju glazbenu afirmaciju započele su i naše današnje glazbene dive. Među njima bila je i Josipa Lisac. Tko za nama? Josipa je počela nastupiti kao dijete u zboru HRT-a, a kroz vokalno-instrumentalne sastave, ohare i zlatne akorde pripremala se za ulogu prve domaće rock dive potvrđenu antologijskim albumom Dnevnik jedne ljubavi. Prvo poznanstvo, a potom i vječna ljubav s poznatim skladateljem i popularnim rock'n'roll pjevačem Karlom Metikošem potpuno je oblikovalo njezin glazbeni put i formiralo je u jedinstvenu umjetnicu, originalnu i svoju. Zajedno su snimili više od 10 albuma, a prvi i neizostavni Dnevnik jedne ljubavi objavljen je 1973. Jedna od najboljih konceptualnih rock ostvarenja, ujedno i prva ženska rock'n'roll ploča, čije su bezvremenske pjesme odoljale godinama i postale neke od najznačajnijih u povijesti hrvatske glazbe. Na 40. rođendan Dnevnika jedne ljubavi 2013. godine, Croatia Records ga u ograničenoj nakladi objavljuje na bijelom vinilu, a Josipi dodjeljuje posebno priznanje za izuzetan doprinos hrvatskoj glazbenoj sceni. Karlo Metikoš, Poshumno, Ivica Krajač i Josipa Lisac nagrađeni su Porinom za najbolje antologijsko ostvarenje hrvatske glazbe 2015. godine. Porin za životno djelo Josipi je uručen 2020. godine. Zdjęcia